Move to je naš frazalni glagol koji znači premjestiti se. Dakle, premjestiti se na neko drugo mjesto. Move je glagol, dok je to prijedlog. Dakle, frazalni glagoli su zapravo fraze koje imaju ulogu glagola, a ove fraze su sastavljene od glagola kao što je move i od prijedloga kao što je to. Međutim, frazalni glagoli se također mogu sastojati i od glagola i priloga kao i prijedloga i priloga. Move znači pomjeriti se ili preseliti se, a to se odnosi na neko mjesto. Dakle, oni zajedno čine frazu koja znači premjestiti se. I moved to a different seat. Premjestila sam se na drugo sjedište. Dakle, ono što je bitno za vas jeste da upamtite da move to znači premjestiti se između ostalog, pošto ima više značenja. Dakle, I moved to a different seat. Premjestila sam se na drugo sjedište.